Sutra se očekuje pretežno sunčano. Ponegdje umjerena na oblaka, sredinom dana i poslje podne samo mjestimice u gorju mogućnost za pljuskove i grmljavinu. Ujutro unutrašnjosti ponegdje magla. Vjetar uglavnom slab, u Baranji, Slavoniji i Podravini mjestimice umjeren istočni i jugoistočni. Na Jadranu ujutro ponegdje slaba do umjerena bura, a danju zapadnjak i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 15, na Jadranu od 18 do 23, a najviša dnevna između 25 i 30. Sutra će u našoj županiji biti malo oblačno, danju sunčano. U zraku će biti oko 27 Celzijevih stupnjeva. U gradu će biti pretežno vedro i sunčano uz manju na oblaku. Puhat će slab jugozapadnjak i jugo, a temperatura zraka iznosit će 26 Celzijevih stupnjeva. Sljedećih nekoliko dana prevladavat će slični vremenski uvjeti. Puhat će slab južni i jugoistočni vjetar, a temperatura zraka kretat će se oko 26 Celzijevih stupnjeva. Iako će biometeorološke prilike i dalje biti povoljne, kod osjetljivih ljudi na vrijeme i kroničnih bolesnika može se javiti umor u najtoplijem dijelu dana. Savjetujemo prilagoditi aktivnosti temperaturnim prilikama, uzimati dovoljno tekućine i laganu prehranu.